Zovem se Gorana Marković, volonterka sam u HKD-u na Sušaku u Rijeci. Gorana se našem volonterskom timu pridružila na otvorenju Europske prijestolnice kulture i od tada je u nepune 4 godine odradila gotovo 500 volonterskih sati. Velika žena, još veći volonter, vedra, dobra majka, prijatelj da ga treba tražiti. Ima super moć, meni je najdraža volonterka Gorana. Gorana je pravi prijatelj, uvijek je spremna uskočiti, empatična je, vrijedna. Gorana je zbog svoje plemenite energije i velikog srca prava ambasadorica volonterskog programa u kulturi. Maknuti savjet kamo? Volonterke i volonteri u kulturi daju važan doprinos organizaciji kulturnih događanja u gradu Rijeci, a isto tako postaju i nova publika jer volontiraju na programima koje nužno možda ne bi posjetili da nisu odlučili sudjelovati. Volontiram jer me to ispunjava i sretna sam što sam uopće otkrila tako nešto i volim provoditi vrijeme sa ljudima koji me okružuju u tom volontiranju. Gorana je plemenita osoba velikog srca, s vječitim osmijehom na licu i svojim angažmanom pokazuje nam da unatoč 4 posla uvijek se može naći vremena za dati svoj doprinos zajednici. Ove knjižice su ispunjene od prve do zadnje strane i sve su moje. I još ih ima tamo na stolu koje čekaju svoje vrijeme. Volontiraj!